Borimo se šta ćemo, ovdje je 3 sata noćas. Polivamo ispred, iza, već se sad još ušlo. Pa nestala voda, je dobro što je došla voda. Čim krene vitar, znamo da će zapaliti. Nije to slučajno ništa. Idemo! Nemamo vode, nemamo struje, nemamo interneta, nemamo telefona, nemamo nikakvu komunikaciju sa normalnim nekakvim službama, svijetom. Jednostavno osjećeni smo sami, prepušteni sebi. Šta će biti do večeras, ne znam. Kad je nestalo struje, ovaj rezervoar gori ispod Žezarnice, odakle se mi napajamo, normalno, on se poslije 3-4 ure isprazni, sve više nemamo ni vode, ni struje. Ranama od bora su obranili kuće. Sa svojim rukama, goli. Dobro, to sam sad tu... Jer nema vode. Dobro, stavit ćemo vode, ćemo ga zaustaviti koliko se može, ne se ne otkriču, ali ide. Zgorilo je cijelo selo, sve. Okolo od Tugara do Srednjina, evo doće do Žinovnice. Tako da, šta vam reći, ne znam. Stvarno gadno. Borba cijelu noć, vatrogasci, mi, bura jaka, nosi, nađeš se u krugu vatre za 10 sekundi. Poliji sebe, poliji okolo i jeste, zvuči živu glavu. Na požarištu sam, kad... Jaka bura, velika, plameni po 50-100 metara, to gori sve. Bože, sačuva. Vode više nemamo, šta da vam reći? Kako nema vode? A nema, ispraznio se rezervoar, vodovod, vatrogasci, radu, šta? Lijep pozdrav, ovo su samo neka od svjedočanstava mještana Srinjina te sitno gornjeg i donjeg kraj Splita koji su zajedno s vatrogascima na svojoj koži iskusili paklenu kombinaciju vatre i bure. Obraniti kuće bio im je glavni cilj. Nažalost, nisu bili jedini u takvoj situaciji. Niz požara harao je danas i tijekom vikenda na obali i otocima. Mnogi se pitaju što im je uzrok, a iscrpljeni gasitelji posljednjim atomima snage pokušavali su ih zaustaviti. Stoga su naši gosti načelnik Hrvatske vatrogasne zajednice Željko Popović, kojeg pozdravljam u zagrebačkom studiju, dobro nam došli. A u šibenskom studiju nas očekuje Šime Pavić, voditelj odsjeka općeg kriminaliteta policijske uprave Šibensko-kninske. Također i vama dobrodošlicu želim. Dobro večer. No prvo na teren u Žrnovnicu, gdje od ranog jutra naša Ivana Šilović svjedoči vatrenoj stihiji i naporima svih onih koji se bore protiv nje. Ivana, kako je sada stanje i što je vatra sve progutala? Osnovno pitanje, najvažnije, je li raketna baza sigurna? Situacija je, mogu slobodno kazati, dramatična. Mi smo ovdje, naša ekipa je jutros ovdje od 6 sati ujutro i zaista je ta vatra krenula, dakle preko Srinjina, popela se na cijelo ovo podmosorsko područje i tokom poslije podneva spustila se ovdje na Žrnovnicu. Ne znam koliko uopće možete vidjeti, izgleda vam možda kao nekakva magla, ali to je zapravo jedan dim, jedan ogroman dim, dim velikog otvorenog plamena, možda u ovom trenutku na ovom mjestu nema, ali gori vatrena linija je, pa teško je sad uopće procijeniti u ovom trenutku, jer i naša ekipa je, evo, zahvaljujući vojsci ostala ovdje i mi smo se našli u jednom okruženju, ne možemo ni naprijed, ni nazad. Situacija je vrlo teška, vatrogasci i vojska daje zaista sve od sebe, evo, mi smo svjedoci iz minute u minutu, no činjenica je da se protiv vatre i vjetra očito ne može. Je li moglo drugačije, je li moglo brže, evo, teško će, to ćemo znati vjerojatno nakon svega kad ovo sve prođe. S nama je ministar Krstičević. Ministre, evo, ministar je jasno u poslu, to tako naprosto ide, situacija je vrlo teška i evo, ministre, i napeta. U kontaktu sam sa premijerom Plenkovićem. Dobro, evo, ostanite vi onda samo na trenutak. Evo, i čujemo, kao što ste čuli, upravo je i premijer Plenković na telefonu sa ministrom Krstičevićem. Ovo je dakle situacija koja se posljednjih, pretpostavljam,
15. godina, mogu slobodno kazati koliko radim ovaj posao, nije zabilježeno. Ministre Krstičeviću, situacija nije nimalo dobra. Evo najprije pitanje, dakle, mi smo u raketnoj bazi, situacije što se toga tiče, apsolutno sigurna. Pa mislim da je sigurna, da smo pravovremeno reagirali, angažirali smo vojsku u pravo vrijeme i što se tiče raketne baze, vidimo, tu je vatra blizu sa svih strana, dio je juša u vojarnu, mislim da smo dovoljno natopili i da će raketna baza sigurno biti obranjena. Odlično. To je zapravo najvažnije, znamo što bi se moglo, ne daj Bože, dogoditi da to bude sve skupa. Dobili ste malo prije i poziv od ministra, odnosno gradonačelnika Splita, da pošaljete 100 ljudi u splitsku četvrt Kamen. Treba, evo, samo primjera radi, ja sam to malo prije rekla, to je četvrt u kojoj djeca idu u školi u tri smjene, dakle znamo o kojoj se gustoći naseljenosti radi. Je, dobio sam poziv od gradonačelnika grada Splita, angažirali smo, ljudi su već na putu prema Kamenu, vojska će im maksimalno pomoći, digli smo još vojnika, tako imat ćemo vojnika koliko god bude potrebno. To je na samom ulazu u Split, dakle sami ulaz u Split. Zašto niste došli ranije? Ljudi pitaju zašto vojska nije došla ranije. Vojska je i još na moju inicijativu, još kroz sve ove dane angažirana. Vi znate da naši dečki piloti gase. Znači, ono, stalno su angažirani. Što se tiče isto hrvatskih vojnika, mi smo tu, ovo naša nije temeljna zadaća. I još smo reagirali bez poziva, bez zahtjeva, vrlo brzo. Dakle, vi dolazite po pozivu? Po pozivu, po zahtjevu, ima procedura, treba se neko nas pozvati. Vidite da smo tu i da smo na cijelom prostoru. Dakle, vatrogasci, pretpostavljam, pozivaju. Vatrogasci su ti koji šalju prve pozive. Ministre, hvala vam lijepa. Evo, nastavite, znam da ste poslu. Što kaže premijer Plenković, ovakvi se razmjeri ne pamte? Pa evo, stalno sam u kontaktu s premijerom, on brine o situaciji, prati situaciju i tu smo mi, ja i ministar Božinović i ostali koji su bitni za ovaj dio. Ja vjerujem da će se i premijer Plenković, kažem, prati situaciju i mislim da će se i on pojaviti u nekom vremenu. Evo, ako možemo samo kazati, ja ću, dozvolit ćete me malo slobode, ako mogu kazati, dakle, ako, ne znam, plaće ovih momaka zaista moraju biti nekakve drugačije i posebne, ljudi koji rade na terenu zaista moraju imati vrhunske plaće. Pa vidite onaj moj poziv da trebamo ulagati u sigurnost, da trebamo ulagati u vatrogastvo, da trebamo u te snage ulagati, mislim da nam je to potrebno. Baš u ovakvim teškim situacijama u kojima se ponekad možemo naći. Znači, moramo voditi računa da ljudi imaju adekvatnu opremu i sredstva da mogu ove krizne situacije riješiti brzo. Tako je, vi ste u vladi, nadam se da će se sve to promijeniti. Hvala vam lijepa, ministre, upada nam i dim i pepeo u oči. Hvala vam lijepa, nastavite svojim poslom. Evo, mi smo toliko, mi se vidimo nešto kasnije u ostalim našim vijestima. Hvala. Ivana, hvala ti na uključenju u temu dana. Gospodine Popoviću, s obzirom na broj požara diljem obale i na otocima u posljednja 2-3 dana, imate li dovoljno vatrogasaca na terenu? Također zanima me, imate li dovoljno kvalitetne opreme? Gledajući na, ali najprije pozdrav svim vatrogaskinjama i vatrogascima. Koji ne spavaju. I čestitka na požrtvovnosti, stvarno. Što se tiče broja vatrogasaca, gledajući Hrvatsku, mi imamo 25.000 operativnih vatrogasaca, 2.500 profesionalnih, ostalo dobrovoljnih, dakle koji se zadovoljavaju sve uvjete i zakona o vatrogastvu. Da nema nekih prastarih, rigidnih pravilnika, taj broj bi bio 3 puta veći. Vozila preko 4.000. Dakle, tu je sad stvar tada, ovo je sad treća mjera koja je danas. Dakle, mi imamo mjeru da od 1.6. ili čekaju se vremenski uvjeti, možda koji dan kasnije, upošljavanje sezonskih vatrogasaca. Imamo dislokaciju vatrogasaca i vozila s kontinenta na priobalje. I treći taj korak su pričuvne snage na kontinentu koje glavni zapovjednik u slučaju potrebe može pozvati. Dakle, glavni zapovjednik po zakonu vatrogasaca u ovom trenutku ima može dovoljno snaga na terenu. E, to je sad teško meni reći, jer evo ja večeras idem tamo, ja sam u kontaktu sa županijskim zapovjednicima, normalno da nikad dovoljno vatrogasaca, jer gledajte, to je nešto slično kao i poplava, tu nema velike sofisticiranosti, tu treba puno ljudi, puno tehnika. A i naravno uvijek do
dobro dođe pomoć vojske u zajedničkoj koordinaciji u svakom slučaju. Mnogi se ovih dana pitaju kako je moglo buknuti toliko odvojenih požara istovremeno. Postoji li možda s vaše strane sumnja da je ipak riječ o podmetnutim požarima i to upravo u vrijeme kad puše bura? Što kaže vaše iskustvo? Molim vas iskreno. Iskustvo i statistika to kaže. Više od 80% požara uzročnik je čovjek. Ne. Da li je to nehat, nepažnja, namjera, o tom potom, ali čovjek je uzročnik. A ono što ste i vi kazali u kombinaciji vatre i bure, nema gore kombinacije za vatrogasce. Evo, možda i to neki piromani koriste. Ja se sjećam jedne rasprave na državnom stožeru gdje su kolege iz Državnog hidrometeorološkog zavoda čak sugerirali da se ne objavljuje indeks opasnosti od požara, jer je to čak kažu bio poticaj za neke piromane. Dobro. Idemo na trenutak i do Šibenika gdje nas čeka gospodin Pavić. Gospodine Paviću, vi i vaše kolege imate dosta iskustva u istraživanju uzroka požara. Koliko se kod njih uistinu može utvrditi pravi uzrok i zapravo koliko se utvrdi pravi uzrok? Što vaše iskustvo kaže? Pa u dosta situacija to je jako teško utvrditi s obzirom da sama vatra totalno izmijeni i uništi mjesto gdje je požar nastao. Mi tu možemo doći i utvrditi konkretno mjesto, ali ako se radi o otvorenom plamenu ili nekakvom drugom izvoru požara za kojeg je teško ga detektirati, onda smo tu, malo su nam ruke i mogućnosti ograničene. Tako da ovisimo o obavljanju drugih razgovora, informacijama koje dobijemo s terena da bi neke eventualno sporne situacije mogli razriješiti. Inače, ove godine imamo nekakav porast broja požara na području naše policijske uprave, nekih 10% i stalno se apelira na građane da malo pripaze sa svojim ponašanjem u javnosti, šta putem medija, šta putem policije. Imamo, znate, i zabranu i paljenja korova na otvorenom prostoru od 1. lipnja do 30. listopada. I kazne su tu dosta i rigorozne, na primjer samo za prekršaj od 15 pa do 150 tisuća kuna, da ne govorim u slučaju da se radi o kaznenom dijelu, bilo nehajno izazivanje požara ili eventualno namjerno, gdje kazne mogu biti u najčešće i čak ako se radi o, imamo smrtnu posljedicu, pa do 15 godina zatvora. Ne, Paviću, zanima me jedna stvar. Nažalost, i piromani postoje. Tim ljudima zapravo ništa nije sveto. Oni su u stanju ugroziti i živote ljudi, imovinu, uništiti šumu. Koliko su piromani u Hrvatskoj česta pojava? Pa sad statistički ne znamo vjerojatno koliko ih ima, jer neki možda još nisu niti otkriveni, a neki koji znamo da su u prošlosti nekad bili palili, i s njima se i dalje obavljaju razgovori, eventualno se pogleda gdje su i šta su i moraju se na neki način držati pod nekakvom kontrolom. Ali što se tiče njihovog broja, to je jako teško odgovoriti na to. Gospodine Paviću, hvala vam na uključenju u temu dana. Evo, gospodine Popoviću, još samo jedno pitanje, molim vas kratki odgovor na kraju. Naime, prati li požrtvovnost i hrabrost i vještinu svih naših vatrogasaca i adekvatna oprema? Danas smo mogli čuti kritike iz redova vatrogasaca da raspolažu sa poprilično starom opremom koja se ne servisira na vrijeme. Kakav je vaš odgovor? Pa ja bih rekao, evo, u Zakonu o vatrogastvu financiranje je dobro uređeno. Nažalost, uvijek ima ono ali. Dakle, mi imamo uređeno da jedinice lokalne i područne samouprave izdvajaju, moraju izdvajati određene postotke iz svog proračuna. Nažalost, gdje je loš proračun općine, da, grada, koji je malo za vatrogasce. I sada je ono drugo što bi trebalo koristiti kao nivelacija. Mi imamo slučaj, evo, a čujemo da i resorni ministri, da tako kažem, i Božinović i Krstičević govore o većem ulaganju u sustav zaštite i spašavanja, posebice vatrogastva, jer vatrogastvo je okosnica sustava. Dakle, mi predlažemo već godina, evo primjera radi. Vrlo kratko, molim. Grad Zagreb dobiva iz države 43 miliona, ona općina vjerojatno ništa. Dakle, da. Gdje je osnovana profesionalna postrojba, država financira, Brač, Hvar, Vis,
država, evo, tu mislimo da bi trebalo nešto učiniti da i te male lokalne zajednice imaju tu neku sigurnost zapravo. Hvala vam puno na večerašnjim informacijama. Hvala vam. Poštovani gledatelji, mi ćemo na Hrvatskoj televiziji dalje pratiti razvoj situacije na požarištima. Evo već za otprilike nekakvih 5-6 minuta imate priliku gledati naše izvanredne vijesti na Četvrtom programu. Hvala vam na pozornosti uz nadu da je pred vatrogascima i svima koji im pomažu ipak nešto mirnija noć. Lijep pozdrav.